nakon što je Slobodan Negić, otac ubijene devojčice u Oš Vladislav Ribnikar, izjavio da je dr. Ranka Radulović samo dva dana nakon masakra u toj školi držala seansu sa dekom bez znanja roditelja. Ministarstvo zdravlja je naložilo vanredni inspekcijski nadzor klinike za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije. Negić je izneo tvrdnje da su održane mračne psihoterapijske seanse sa dekom koja su tog dana došla u školu da pokupe svoje stvari, a tokom kojih je prim Hadr Radulović. Deci puštala narodnu muziku i navodila ih da treba da se povežu sa duhovima i dušama svojih ubijenih drugara i drugarica, posle njegovog gostovanja u utisku nedelje i žalbi na rad prim. Dranke Radulović iz klinike za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije tokom pružanja psihološke podrške učenicima, ministarstvo je naložilo vanredni inspekcijski nadzor, dok će klinika hitno sprovesti unutrašnji nadzor, čime će biti utvrđene sve činjenice vezane za konkretan događaj 5. maja na koji se primetbe odnose. Podsećamo javnost da je Ministarstvo zdravlja već 4. maja 2023. neposredno nakon tragedije u školi Vladislav Ribnikar. U cilju Psihološke podrške učenicima, nastavnicima i roditeljima oformilo stručni tim. Prvom sastanku su, pored nastavnika i psihologa škole, prisustvovali predstavnici UNICEF-a. Ministarstvo prosvjete i Ministarstva zdravlja zajedno sa predstavnicima Republičke stručne komisije za mentalno zdravlje stoji između ostalog u saopštenju ministarstva, kako dalje kažu nakon sastanka. Ministarstvo zdravlja je uputilo zahtjev Institutu za mentalno zdravlje u Beogradu, klinici za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu i klinici za psihijatriju UKS. Sve ove ustanove su na zahtjev ministarstva zdravlja, a prema planu ministarstva prosvjete delegirale članove koji su svakog dana radili u smenama od 8 do 12 časova i od 12 do 16 časova. Pored toga, na zahtjev ministarstva prosvete, predstavnici zdravstvenih ustanova su prisustvovali i roditeljskim sastancima. Sve ove zdravstvene ustanove, kao i druge zdravstvene ustanove koje raspolažu psihijatrijskim odjeljenjima, otvorile su besplatne telefonske linije i obezbedile razgovore i preglede i u samim zdravstvenim ustanovama svima kojima je to potrebno. Spisak psihijatara i psihologa zdravstvene ustanove su dostavile ministarstvu zdravlja, dok je Rad timova koordiniran svakodnevno. Tužilaštvo je policijskoj upravi za grad Beograd uputilo zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja kojim je naloženo da se sasluša osumnjičena je da se obavi razgovor sa pedagogom i psihologom zaposlenim u Oš Vladimir Ribnikar. Kao i da se preduzmu sve druge mere i radnje potrebne za potpuno utvrđivanje činjeničnog stanja, također. Gradskom centru za socijalni rad naloženo je da izvrši diagnostičku procenu funkcionisanja porodice dečaka ubice i o tome dostavi izveštaj tužilaštvu, kao i da utvrdi da li se navedena porodica odranije nalazila u evidenciji tog organa. Nakon što tužilaštvu budu dostavljeni izveštaj policijske uprave za grad Beograd i gradskog centra za socijalni rad, javnost će bez odlaganja biti. Obaveštena o daljem toku postupka i donetim odlukama, saopštena je iz prvog osnovnog tužilaštva u Beogradu, podsjetimo, učenik 7. razreda Beogradske škole Vladislav Ribnikar III. Maja je u školu ušao sa očevim pištoljem. Kobnog dana ispalio je hice u pravcu čuvara škole Dragana Vlahovića, a potom usmrtio i dvije dežurne učenice. 13-godišnjak se zatim uputio ka kabinetu istorije gdje je ubio šest školskih drugara, a ranio također šest učenika i nastavnicu istorije za ovo delo. Kako navodi advokat Nikola Ristović, maksimalna kazna koja je zaprećena je 1-2 godina robije.